Gospodin Mamić dolazi lobirati za Turudića u HDZ, u vašu stranku. Jeste li se raspitivali o tome? Ovime se čini da je ipak Turudić, ako ništa drugo, je dokaz da je Turudić HDZ-ov kadar od uvijek bio i da ga sad nagrađujete, jer je barem to točno. Kako možete tako nešto zaključiti? Dakle, molim vas mi pojasnite vaš tijek misli. Ne, mislim da je sasvim jasno. Dakle, ako je on od 2015. davao usluge, da su ljudi dolazili lobirati za njega u HDZ, on je izabran u županijski sud, dakle i glas, koliko sam vidjela jednog HDZ-ovca je tu bio. Dakle, sve upućuje na to da je on od uvijek vaš čovjek i da je sada nagrađen ovom funkcijom. Je li to točno? Je li taj dojam? Ne znam što je to koncept vašeg ili našeg čovjeka. Draga gospođo, suci po zakonu nisu članovi stranke. Pretpostavljam da to znate. Je to točno? Onda se slažemo oko toga. Vi govorite o razgovorima trećih ljudi koji komentiraju neke razgovore, ljudi u kojima uopće Turudić ne sudjeluje. Doista isto. Jer znate kako je sastavljeno Državno sudbeno vijeće? Ko su njegovi članovi? Znamo strukturu. Koliko ima članova DSV? Dvoje samo iz parlamenta, sve znam. Tako, dva su profesori, sedam ih je sudaca. Ista analogija 7-2-2 Državno-odvjetničkom vijeću. Dakle, da politika i hoće, ne može utjecati na odluke niti DOV-a, niti DSV. Dosta jedna važna praksa koju smo reformirali prigodom procesa pristupanja Hrvatske Europskoj uniji, gdje smo praktički eliminirali utjecaj političkih stranaka na izbore i imenovanja sudaca i državnih odvjetnika. To se zove takozvani peer election. Oni koji su detaljnije pratili proces pregovora će se toga sjetiti. Većina ovih koji sada protestiraju, o tome nemaju pojma, jer u tome nisu sudjelovali. Ima nas koji smo sudjelovali i koji znamo o čemu se radi i znamo da je ta praksa dobra. Prema tome, za mene danas događaj iz 2015. bili oni u HDZ-u ili u vladi Zorana Milanovića su potpuno relevantni. Ono što mi gledamo danas je da li ispunjava kandidat formalno uvjete? Ispunjava. Da li je prošao saborski odbor? Prošao. Da li je prošao povjerenstvo vlade? Prošao. Da li je prošao raspravu na plenarnoj sjednici Hrvatskog sabora? Prošao je. Da li će sutra biti podržan od strane parlamentarne većine, gdje svi njeni čelnici bili na sastanku i dali podršku, to ono što je relevantno, u proceduri koja je za razliku od ranijih vremena transparentna i javna. Niti ga je go poticao, niti mu je podržao MIG ili Rafal. On je od ovih četvrog kandidata koji su se javili najbolji. Iz toga je naš odabir bio prema njemu. I to je sve.